Dobar dan. Biste li bili tako ljubazni da odgovorite koji su bili vaši simptomi i koliko dugo su trajali? Već duže vrijeme imam problem sa sinusima, znači imao sam osjećaj veliki pritisak u glavi, također kad bi letio avionom, kad bi se avion spuštao, to su bili preveliki bolovi. Kako je bilo disanje na nos? Disanje na nos nikako, nisam mogu uopće disati kroz nos. Eventualno kad bi koristio više lijekova, eventualno bi mogao malo prodisati, ali stalno sam bio prehlađen, pa onda bi to prešlo, ne znam, nekak na grlo pa na pluće. I eto. Dobro, onda smo napravili ove neke pretrage i ustanovili da imate zapravo deformaciju septuma sa nosnom polipozom. I kako je prošao taj tijek operacije i to, kako ste taj doživjeli? Pa ja sam to vrlo lako doživio. Sam veliko povjerenje u tebe i smatrao sam da će, s obzirom da ste lijepo sve objasnili, znači o kakvoj proceduri se radi, što me čeka, sve sam znao unaprijed, tako da sam vrlo, čak i oko anestezije, znači cijeli postupak mi je bio unaprijed opisan i tako kak mi je rečeno, tako je sve prošlo, znači vrlo brzo, vrlo ugodno. U ovom postoperativnom tijeku, to je išlo na koji način, to ste... Što se tiče postoperativnog dijela? Misliš na ono odmah ili na nekoliko tjedana nakon toga? Ja sam dolazio na čišćenje, znači prošao sam znači, cijeli postupak po tvojim uputama, kako mi je rečeno, tako sam i odradio, znači čišćenje sa tim fiziološkim otopinama, uljem, vrlo dobro je sve prošlo i mislim da s obzirom na rezultate, evo današnji rezultat, da sam uspješno i to obavio. I kako se osjećate danas nakon 2 tjedna? Danas se odlično osjećam, dišem kroz nos, čak sad se navikavam nekak govoriti manje kroz nos, kompletno mi se cijeli život promijenio, znači kad jedem, kad dišem, kad spavam, ne hrčem više, pretpostavljam da neću imati probleme sa sleep apneom, također imam osjećaj da sam bolje odmoren kad se probudim ujutro. Tako da za mene ova operacija je značila kompletno promjena, ne znam, kvaliteta života. Hvala.